svima. Hvala vam na tolikom odazivu. Mi se čujemo dobro? Malo bliže, malo glasno. Sad bolje? Moje ime je Filip Macukić, ja ću večeras biti vaš moderator ove zanimljive tribine koju smo organizirali. Večeras bih prvo htio pozdraviti poštovane biskupe koji su tu s nama, to je Ivica Petanjak i Roko Glasnović. Evo molim jedan pljesak. Druga stvar, htio bih zahvaliti Franjevačkom samostanu bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije i Franjevcima koji su nam omogućili ovaj prostor za današnji event, pa evo molim da se zadihne. I evo, hvala svima vama na tolikom odazivu, Janjevcima, prijateljima Janjevaca i evo, večeras imamo jednu zanimljivu tribinu, nužnu. I pričat ćemo o više tema koje su važne za Janjevce kao zajednicu. Probat ćemo identificirati što su to Janjevci bili kroz povijest i koja je srž janjevačkog identiteta. Analizirat ćemo kako je stanje sada, u smislu gdje su danas Janjevci, u kakvom smo stanju i čime se bavimo, što radimo. I na posljedku, treća stvar, probat ćemo rasvijetliti ono što nam je praktično i možda najbitnije, gdje idemo. Znači, probat ćemo se suglasiti, razmijeniti neke ideje, neke vizije, kako izgleda budućnost Janjevačke zajednice i kako očuvati tu kulturnu i povijesnu baštinu koja se evo 700 godina na ne baš jednostavan način gradila u srcu Kosova, jednog hrvatskog naroda koji je dao tolike evo i blaženike i velike ljude i koji je uspio 700 godina obraniti hrvatski jezik, katoličku vjeru i evo, napokon se vratiti u svoju domovinu. S obzirom da je danas, evo, Blažena Katarina Sijenska, koja je isto bila veliki borac za istinu, preporučujemo se njen zagovor da danas dođemo po veću istinu o Janjevcima. Isto tako, molimo za zagovor Svetog Josipa, zaštitnika Hrvata i Hrvatske, i Svetog Nikole, zaštitnika Janjevaca, ali evo našeg preminulog Pape Franje. Za početak, imamo za vas jedno iznenađenje, jedan zbor koji se zove Malo Janjevo, koji će pod vodstvom Emanuela Kolomejča, koji nam je pripremio jednu pjesmu koju je napisao i uglazbio, koja se zove Moj... Samo sekunda. To je Moj Bog, ispričavam se. Evo, molim vas jedan veliki pljesak. Samo bih htio naglasiti da ovaj fantastičan zbor, ova ekipa, danas prvi put nastupa javno i da su se jako pripremali za ovaj nastup. Malo Janjevo, evo, molim vas kreni. Njegova
svaka čast od malih nogu, već to prinose janjevačkoj zajednici i vjerujemo da će imati podršku od svih nas. Sada bih predao riječ gospođi Ruži Glasnović, predsjednici Ruži Golomević, ispričavam se. Gledam biskupa Roka, Ruži Golomević, a možda i Glasnović, ko zna. Dobro večer i dobro nam došli na panel tribinu Razgovori o nama, koja je posvećena povijesti Janjeva i Janjevaca, najstarije hrvatske dijaspore. Meni je iznimno drago što ste večeras ovdje u ovako velikom broju. Sinoć kad smo slagali i pripremali dvoranu, su me pitali moji Ružo, jel misliš da treba toliko stolica? Rekla, ma treba će, i hvala Bogu trebalo je, vidim, micale su se stolice i ove sve sa strane, tako da stvarno hvala vam svima na dolasku i podršci. Ovdje smo kako bismo zajedno promišljali o našim korijenima, o iskustvima onih koji su iz Janjeva otišli u Hrvatsku, često u nepoznato, ali uvijek sa srcem punim vjere, nade i ljubavi prema svom narodu i svome Janjevu. Riječ je o prvoj u nizu od 3 tribine koje planiramo organizirati još i na jesen sa sljedećim ciljevima. Očuvanje povijesne, kolektivne i individualne memorije, njegovanje identiteta i kulturne baštine, s ciljem poticanja mladih da se povežu sa svojim korijenima, što nam je iznimno danas bitno, također s ciljem da potaknemo zajedništvo i međugeneracijski dijalog. Ova tribina donosi 3 važne perspektive, 3 životne priče koje nas podsjećaju koliko je važno govoriti, slušati i sjećati se. Povijest nije samo niz datuma i događaja, nego živa uspomena. Također, ona je i temelj našeg identiteta. Parafrazirat ću Eugena Kvaternika koji je rekao kako se budućnost ne može graditi bez poznavanja prošlosti. I zato je važno razgovarati, čuvati sjećanja i prenositi ih na djecu i mlade kako bi se sačuvalo od zaborava i ostale ta živa uspomena. Važno je razgovarati i govoriti kako ne bismo ostavili prostora da drugi govore o nama, osobito danas kada neki govore i neistine, najmanju ruku neistine. Jer dok govorimo o svojim korijenima, dok god ih njegujemo, dok ostajemo i ono što jesmo. I na to smo svi pozvani i svi snosimo jednaku odgovornost. Sad, pošto je Janjevo je oduvijek bilo usko vezano uz crkvu, kao i naši ljudi, stoga mi je posebno drago što su večeras ovdje s nama i 2 biskupa, dubrovački biskup don Roko Glasnović i grčki biskup fra Ivica Petanjak. Također ovdje su s nama i drugi svećenici, pozdrav fra Davoru Paliću. Drugi u biti ne vidim. Također, hvala vam što svojim prisustvom dajete zapravo dodatnu snagu, podršku i blagoslov našoj zajednici i evo molimo vas da kao i do sada uvijek i podržavate naše ljude gdje god se nalaze. Našu zajednicu snažno podržava i Vlada Republike Hrvatske s kojom udruga uspješno i usko surađuje. Zato mi je posebno drago pozdraviti gospodina Domagoja Kneževića, izaslanika ministra vanjskih i europskih poslova, povjesničara i velikog promotora istine o identitetu Hrvata s Kosova. S nama su i predstavnici Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, koji našem Janjevu, preostalim Hrvatima kao i udruzi pruža snažnu podršku u ostvarenju ciljeva
i zato mi je posebno drago pozdraviti gospođu Dubravku Severinski, načelnicu sektora za hrvatsku nacionalnu manjinu u inozemstvu sa suradnicima. A poseban pozdrav mojim kolegama s Diplomatske akademije. Drago mi je da ste večeras ovdje. Kao mladi diplomati u budućnosti ćemo se susretati s Hrvatima diljem svijeta. Stoga je važno osvještavati potrebu za podrškom i brigom o svakom Hrvatu gdje god se on i mi nalazili. Dobrodošli kolege. Iskrenu i veliku zahvalu, kao što je već i Filip ranije naglasio, dugujemo i Gvardijanu Samostana i njegovoj subraći. Praslavene, hvala ti puno na, vjerojatno ćeš ovo gledati, hvala ti puno na svojoj podršci, spremnosti na pomoć i pri organizaciji ovog događanja i općenito koju pružaš našoj zajednici. Praslaven zaista shvaća koje su potrebe, koji su problemi i mi zaista sva tvoja nastojanja ćemo znati cijeniti. Hvala. Također se želim zahvaliti članovima udruge koji su značajno doprinijeli ovom događanju. Bez članova, odnosno volontera udruge, nažalost ovako nešto ne bismo ni mogli organizirati sami. Također zahvaljujem Laudato TV koji nas uvijek vjerno prati i podržava te pomaže da nas glas dopre do šire javnosti. Koristim priliku da vas podsjetim na jedan skorašnji projekt Udruge Janjevo Zagreb koji financijski podupire Središnji državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske, a riječ je o kampu Janjevo koji će se održati od 15. do 23. lipnja. Namijenjen je mladima od 15 do 29 godina. Osigurani su smještaj, prijevoz i hrana za 10 mladih koji će imati prilike bolje upoznati i povezati se s Janjevom, ali i doprinijeti naše zajednici u Janjevo kroz male komunalne akcije. Tako da evo, ako ima zainteresiranih, a ima ih sigurno, molim vas javite se, mi ćemo na našim društvenim mrežama objavljivati link putem kojeg je moguće izvršiti prijavu. I na kraju, ali ne manje važno, želim vam svima uputiti poziv, uključite se, budite dio zajednice, njegujte sjećanje, gradite mostove među generacijama, jer samo zajedno možemo očuvati ono što smo naslijedili. Još jednom dobrodošli i nadam se da će vam biti zanimljivo, a vjerujem da hoće i vidimo se ponovo u 9. ili 10. mjesecu. Hvala. Sada bih pozvala biskupa Roka Glasnovića da pozdravi. Hvala Isus i Marija. Radostan i srdačan pozdrav svima nazočnima. Evo pozdrav biskupu Krčkom, Ivici Petanjku koji je htio doći, ako se malo skupi i kod nas umora, znate, mi biskupi smo na zasjedanju, pa kaže Ivica, rado ću doći, evo na susretu Janjevaca. Evo pozdrav u ime biskupa Petra koji nije mogao doći, ima na kapitulu je svoje provincije u Mostaru i pozdrav ovdje predsjednici udruge Ružici, moderatoru Filipu Ruži, moderatoru Filipu Zvonko, isto s nama zasjedao, odmah je došao s ovoga. Pozdrav sestri Ceciliji i Ivici, pozdrav i svima kako je nabrojila Ruža iz Ureda i Vlade, Ureda za Hrvate izvan domovine i Ministarstva vanjskih poslova, svećenicima, časnim sestrama, domaćinima ovdje, Franjevcima i onda tema panel Janjevci, što je to identitet, kažemo Janjevo, to je mitski naziv, mit je nešto pozitivno, ne treba shvaćati kao negativno, mit znači povijest
nešto što se dogodilo, događalo, ali ima nešto što je nije lako dokučivo, skriva dio, istina je izrečena na poseban način i treba do toga doći. Nešto što se nije nikad dogodilo, uvijek se iznova događa. Evo, da kažemo Janjevci, da, Janjevo, možemo reći Zagreb, možemo reći Kistanje, možemo reći Dubrovnik, možemo reći Velekamenje, Glama, Brijeg, možemo reći vjerni, ponosni Bogu, Kristu, crkvi, možemo reći svećenička i redovnička zvanja. Imali smo mi susret u Samoboru, Žonijem i onda kod Donkice, misu zajedničku. A što sve još možemo reći? Možemo reći ponosni, radišni, ali isto tako možemo reći nekad malo i oholi. Prijeđe se ta granica, isto kaže čepatimo se nekad kad ne treba. Treba se učiti, odgajati se. Onda su tu i neki izazovi, i ovisnosti, i padovi, i to treba priznati, i grijesi, i to treba nadvladavati. Učimo od svetaca, pobjegli su, nije lako nositi križ, povijesti 1700 godina, 1303. Pa evo do danas, pa onda stalno na tom putu, pa radi ovdje obitelj, tamo brat, tamo sestra, ovdje bolest, ova, ona. Uči jezik nas određuje, identitet, jako važna škola za djecu. Uistinu dosta elemenata, dosta pojmova koje treba ugraditi u naše biće zajedničko, ali i ono osobno što ja nosim, što mi Bog dao darove koje mogu dati drugima, jer im onda Janjevo i djeca bilo u bijelim košuljicama, bijeli anđeli, Vatroslav Lisinski, po cijelom svijetu. Dosta se čuje, nije to velika zajednica, 10.000 ljudi, vjernika, Hrvata, katolika iz najstarije dijaspore Hrvatske, ali evo sve to je Gospodin dao i jako je važna zahvalnost, a onda i učiti, škola, da mi radimo, trgujemo pijace i štandovi i što sve sad dućani i ovo, ali važna je i škola i edukacija i rast i u vjeri i u znanju, tako da to možemo prenijeti kao što su nama prosvjetitelji, bilo ih mnogo, tu učitelji kroz svu povijest, svećenici koji su nam prenijeli i znanje i vjeru, znači baštinimo nešto, baština važna i to sad prenosimo na druge. Jeli Janjevo i 53 majke, 648 djece, to je preko 12 djece, otvorenost životu, to je vjernost Bogu danas, gdje god živjeli u Zagrebu, u Kistanjama, u Janjevu, demografski problem, jedan od većih problema Europe, Hrvatske, a onda i nas, i tu treba ostati vjeran i imati vjeru, nadu i ljubav, ruža u Gospodina, da će On providjeti sve ono što nam je važno za život, ali ne bi ja više govorio. Još jednom pozdrav svima, hvala i dobar i blagoslovljen rad. Sad bih zamolila fra Ivicu Petanka da nas preda. Dobro je da sam ostao fra Ivica. Samo lakše ovoga snalazim. Evo, hvala lijepa što ste me pozvali, što sam ovdje. Ma kad se to pitao, pa šta će biti, pa zašto idem, i tako još, evo sad polako tek shvaćam o čemu se radi. Htio bih 3 stvari naglasiti, a to je kad smo bili na ređenju subotičkom biskupu Ferencu Fazekašu, kad je to bilo prije 2 godine, onda je bio i biskup s Kosova, katolički, i onda kaže da mu je jedan Srbin rekao, znaš ti bre, da je Kosovo koljevka Srbije. A on kaže, znam, ali se u toj koljevci Šiptar ziba. I mislim da je to jedna strašna poruka i evo, s time bih htio doći prvo pred vas. Vi ste poznati Janjevci kao ljubitelji života i to je meni uvijek bilo fascinantno, bez obzira da li je obitelj siromašna, da li je bogata,
djeca se rađaju i to je vaše bogatstvo. Dok god budete imali život, imat ćete blagoslov. Ono što je rekao Roko, i vi sami znate, ima svega i svašta već među vama. Ali dok budete ljubili život, poštivali život, dotle ćete imati sigurno Božji blagoslov, drugo će vam Bog malo gledati kroz prste. To je jedno. Drugo, evo spominjete se te duge povijesti u Janjevu. Znate, lakše je sačuvati svoj identitet, svoju vjeru, svoju nacionalnost, kad ste okruženi svima koji nisu kao vi. Jer ljudi se tada osjete, ako hoćemo opstati, moramo se zajedno držati. Ako se ne držimo, propali smo. Ali sad kad ste napustili Janjevu, sad je opasnost da se izgubite. Lakše je, kako god da je, jer to ja znam iz iskustva, jer moji roditelji dolaze iz takvoga, dakle, čisto hrvatsko selo, u Hrvatskoj okruženo Srbima, išli su djevojke, dečki u Prelo i jedni drugima, ali se nisu ženili ni udavali, nego Hrvati s Hrvatima. Dok si ti u opasnosti da se izgubiš, ljudi se drže. I sada kad ste došli ovdje u Dubravu, u Zagreb, mislite da niste u opasnosti, sad ste u opasnosti da se izgubite. I sada to ne znači da se ne treba, i treba i ta širina i ženiti se i udavati, ali ne smijete zaboraviti svoje korijene, nemojte se sramiti svojih korijena i dok budete te korijene poštivali i dok se budete držali, ići ćete naprijed. I treće, da ne bi ja sada, evo tu su janjevački blaženici, danas cijelo popodne praktički smo raspravljali o tome, već godinama i godinama se priprema novi misal. I to vam je krvavo djelo, treba sve usporediti sa latinskim, pa se služiš i engleskim, i njemačkim, i talijanskim, da bi se došlo do što vjernijega, da bude i jezik, zapravo to je jedno i jezično, i ovako i onako, sve. I onda je rekao biskup Šaško, u novome misalu bit će i janjevački blaženici. Ovo je predivna vijest za našu zajednicu. Htjela bih se zahvaliti biskupima na riječima podrške koje su prilično inspirativne i o kojima bismo svi trebali dobro razmisliti. Također, još jedna bitna stvar, želimo prenijeti pozdrave našeg domate, župnika u Janjevu, koji vas sve srdačno pozdravlja. Žao je što ne može biti ovdje s nama, no šalje uz pozdrave i riječi podrške, riječi kojima nas zapravo potiče da ne odustajemo, da njegujemo uspomenu na Janjevo, da se držimo zajedno, ali naravno i da budemo otvoreni za prema van. I također osjeća da sutra počinje devetnica Svetog Nikolu ljetno. Hvala Ružo, hvala dragi biskupi. Sada ćemo preći na ono zbog čega smo se okupili, panel. Večerašnji panel okuplja troje istaknutih Janjevaca, rođenih u različitim vremenskim razdobljima, koji kroz svoja osobna iskustva svjedoče o životu u Janjevu, uspomenama djetinjstva, dolasku u Republiku Hrvatsku, te svakodnevnici iz perspektive Hrvata podrijetlom iz Janjeva. Njihove životne priče donose jedan dragocjen uvid zapravo u kulturni i identitetski kontinuitet Hrvata iz Janjeva, ali i izazove s kojima su se susretali s prijelazom iz jednog životnog okruženja u drugo i dok su cijelo vrijeme ostali čvrsto povezani sa svojim korijenima. Najprije bih vam predstavio i pozdravio dragu sestru Ceciliju Tomkić,
Rođena je 1966. u Janjevu, redovnica je milosrdnih sestara Svetog križa. Glazbeno se usavršavala u Hrvatskoj i Njemačkoj, a više od 2 desetljeća vodila je konkatedralni zbor u Sremskoj Mitrovici, predavala glazbu i pokrenula 2 međunarodna natjecanja. Za kulturni i duhovni doprinos 2023. odlikovana je zlatnom članicom KPZ-a Srbije, a danas u Zagrebu nastavlja glazbeni i pastoralni rad istim žarom. Evo, molim jedan pljesak. Zatim, gospodin Ivica Glasnović, Janjevac, rođen 1977. u Janjevu, diplomirani teolog, znalac prilika u Svetoj zemlji i magistar politologije te međunarodnih odnosa. U Ministarstvu vanjskih i europskih poslova prošao je sve i razne razine, od savjetnika, premijera, pomoćnika ministra, diplomata u Kini, dok je danas generalni konzul Republike Hrvatske u Sidniju, u Australiji. Uz svoje 20-godišnje iskustvo rekli bismo da je sigurno najistaknutiji diplomat iz Janjevačke zajednice. I naš treći panelist, gospodin Zvonimir Ancić, rođen u Janjevu 1971. Diplomirani je teolog, magistrirao je međunarodne odnose, a trenutno radi na jednom jako zanimljivom, kao sam imao prilike čuti, doktoratu iz povijesti. Glasnogovornik je Hrvatske biskupske konferencije, a od lani vršitelj dužnosti ravnatelja Hrvatske katoličke mreže. Predvodio je Hrvatsko društvo Janjevo i uređivao godišnje zvono, te je sudjelovao u mnogim drugim projektima očuvanja naše baštine i promocije naše zajednice. Molim jedan pljesak. Cilj današnjeg panela je tematskim nizom pitanja rasvijetliti prošlost Janjeva, razumjeti sadašnjost i potencijalno osmisliti i razmijeniti ideje o budućnosti Janjeva i Janjevaca. Imat ćemo 6 pitanja, otprilike za svako je predviđeno 7 minuta, pa ću zamoliti paneliste za sažete, ali sadržajne odgovore. I na kraju ćemo imati kao 7. stvar, biblijski broj 7, jedan završni osvrt naših panelista, kratki sažetak izrečenog i njihove preporuke za budućnost. Pa krećemo s prvim pitanjem, odmah u glavu. Što za vas predstavlja Janjevo i što za vas znači biti Janjevac ili Janjevka? Što je zapravo ta srž identiteta Janjevca? Budite slobodni. Evo, možete. Evo, zvonko. Ja vas sve želim prvo srdečno pozdraviti. Jako mi je drago biti večeras s vama. Imam jako veliku tremu. Često nastupam, ali nastupati pred mapom svojih ljudi i govoriti zapravo o sebi, čini mi se da je uvijek nekako najzahtjevnija stvar. Što je to Janjevo? Ja o tome ne mogu govoriti bez emocije. Tim više što i mama tu sjedi. Dakle, biskup Ivica će se sjetiti našeg profesora s teologije Ivana Goluba, koji nam je, predavajući početke Biblije, između ostaloga rekao ovo. Bog je čovjeka stvorio od zemlje, ali od one zemlje na kojoj ga je stvorio. Dakle, mi smo na neki način određeni mjestom gdje smo rođeni. I što je za mene Janjevo? Prije svega jedna velika ljubav. Kad sam ušao u ovaj dvor, kad sam vas vidio,
Dakle, ta jedna emocija koja se rađa, čini se što sam stariji, to sam emotivniji, stvarno se ispričavam, ali to je jedna emocija koju ne možete potaknuti, to je ono što je nešto u vama. To su slike. Ja se često uhvatim kako šećem Janjevačkim ulicama. Odem do škole. Moram vam priznati, bio sam u Janjevu u ovih 34 godine, 91. 12. rujna sam došao u Hrvatsku nakon JNA i svega sam 2 puta bio na jedan dan. I to nisam mogao izdržati. Jer to nije to. To više nije to. Ali, stalno ponavljam jednu stvar. Janjevo nije gotovo. I neće biti gotovo dok to dragi Bog ne kaže. Mi smo kroz povijest mnogo puta bili dovedeni do ruba izumiranja. Navodno krajem 17. stoljeća svega 10-ak naših obitelji je ostalo. Svega 10-ak. Onaj veliki austrijsko-turski rat, dakle kad je nastala i ona legenda o Janji nedoklanoj i tako dalje. Dakle, bili smo dovedeni do ruba, ali ta naša iskra je uvijek živjela. I ta iskra je uvijek razbuktala veliki plamen. I zato ne dopuštam da itko kaže Janjevo je gotovo. Ostalo je 100 ljudi. To je mala zajednica. Neki dan sam išao u jednoj agenciji za elektroničke medije, evo, kao ravnatelj radija, pa moram ići po tim nekim agencijama. Jedna gospođa mi dođe i kaže, Zvonimire, pa ja često razmišljam o vama Janjevcima. Pa ja kažem, zašto? Što? Ja vas stvarno doživljavam kao kvasac. Kao kvasac. Kaže, vi ste ono nešto što biste trebali ovom našem hrvatskom narodu donijeti, da taj kvasac stasa, da taj kruh naraste. Dakle, ničim izazvana. Žena me dočeka tamo u uredu i priča mi je iz sebe. Dakle, evo, Janjevo je nešto veliko za mene. Janjevo je moja obitelj, moja majka. Janjevo ste mi svi vi. Dakle, s jedne strane prostor, onaj svaki dio našeg Janjeva, svaka ulica koju poznajemo, ali Janjevo su prije svega ljudi. Ljudi, ti snažni, stameni ljudi koji su kroz 700 godina jedne burne, teške, tvrde povijesti očuvali i svijest o svojem nacionalnom identitetu i svijest o pripadnosti katoličkoj crkvi. Unatoč svemu, unatoč brojnim nevoljama, unatoč suzama, krvi, mi smo ostali i opstali. I zato ponosno danas hodamo ovu našom lijepom zemljom Hrvatskom. Za početak toliko. Iskreno rečeno, sad mi je lakše govoriti. Ako su tebe oduzele tolike emocije, šta bi ja trebala reći? Star sam čovjek. Ja sam jako rano otišla iz Janjeva, tako reći kao dijete. Otišla sam u Đakovo, ali uspomene na Janjevo, neću reći uspomene, zato što Janjevo živi u meni, živi sa mnom. Ja sam Janjevo. Došla sam u Đakovo, put me vodio dalje na školovanje u Njemačkoj i onda je ta provincijalka, glavna sestra za sve sestre, pitala kakva si ti osoba?
Došla sam, nisam znala govoriti njemački, jako sam se brzo snašla, uklopila sam se, počela sam studirati, svi su bili zadovoljni. I onda je generalica koja je dolazila u Janjevo na vizitaciju rekla: ti trebaš znat odakle sestra dolazi. Ti su vam ljudi čvrsti kao kamen, izdržljivi, žive na kvadratiću zemlje, ponosni, hrabri. Ostaćemo takvi. Evo, dragi prijatelji, dragi Janjevci, Janjevke, Hrvati, dragi naši gosti, prezvišeni oci biskupi, draga Ružo, iznimno sam sretan da sam ovdje večeras s vama i da dijelimo istu temu. Što je Janjevo? Za mene je Janjevo osobno normalno mjesto moga rođenja, mjesto rođenja naših očeva, majki, djedova i baka, posebno za one koji su rođeni ovdje u Republici Hrvatskoj, i živa vjera u našu povijest, našu povezanost sa hrvatskim narodom i s rimokatoličkom crkvom. To nas je i održalo i po tome smo zapravo i poznati. Janjevo, složit ćemo se svi, smo svi mi. Svaki pojedinac od nas je onoliko Janjevac ili Janjevka koliko je vjeran svom pozivu. Pozivu oca i majke, pozivu Franjevca, svećenika, časne sestre i svih nas koji radimo na svojim područjima. Toliko smo Janjevci koliko smo vjerni tom pozivu i mjestu gdje nas je Bog poslao. Janjevo je i naš Don Matej, koji srdačno pozdravljam dolje u Janjevu, i svi naši ljudi koji su ostali dolje, i složio bi se svakako i sa ocima biskupima i sa panelistima, sestrom Cecilijom i Zvonimirom. Biće Janjeva dok god živimo mi ovdje i dok žive naši ljudi dolje u Janjevu, kojima želim izraziti veliku podršku. Hvala lijepo. Hvala vam na iskrenim, iz srca i jako sadržajnim odgovorima. Vašim odgovorima dotaknuli ste se nekih vrlina koje prepoznajete kod Janjevaca. Vi ste, Zvonimire, djelujete po cijeloj Hrvatskoj, stalno ste godinama na terenu, prošli uzduž i popreko. Sestro, vi ste u dijaspori proveli veći dio života, također i sad ste u dijaspori. Ono što nas zanima je koje biste ključne vrline, to jest ljudske kvalitete, istaknuli kod Janjevaca, one koje vi vidite, koje su povijesno bile važne za Janjevce, ali koje i dan danas Janjevci imaju, ali ćemo vas isto zamoliti za jedan malo kritički osvrt u smislu koje su najveće slabosti kolektivne Janjevaca i kako smatrate da ih možemo prevladati. Slobodno, kako vam paše? A dobro, evo mogu ja početi. Ja bih ponovila to što sam već rekla. Velika hrabrost, izdržljivost, otvorenost životu, snalažljivost. Naši su ljudi vrlo snalažljivi i to se uvijek iznova pokazuje gdje god bili, gdje god došli, snađu se što se života tiče, snađu se što se posla tiče, svega. Ono što bi ja posebno kao redovnica htjela istaknuti, to je vjera i životstvo. Povjerenje u Boga. Ali istinsko, duboko, veliko povjerenje. U svim životnim situacijama. Našim očevima, majkama, djedovima, bakama, njima li nije bilo lako živjeti u Janjevu? Među Srbima, među muslimanima, sačuvati svoju vjeru, odgojiti djecu. Ja se jako rado sjećam, recimo, svog oca,
koji je svaki dan u 12 sati, kad bi pozdravljenje zvonilo, mi smo svi, ja ću otvoreno reći, mi smo svi morali biti u kući i zajedno moliti pozdravljenje. I onda sam ja uvijek samo, zato što Janjevci znaju da su uvijek u ćošku bili slike Svetog Nikola, Majke Božje Letničke, i onda je tata imao poredao na sličice Svetog Antuna, Srce Isusova, Majke Božje Letničke, i da ne nabrajam sve svece, i onda se na koljenima molio Oče naš svakom svecu. Meni kao djetetu, ali to je to. I evo ja mogu za svoju majku reći da je ona svima nama izmolila svojom molitvom i svojim postom da budemo ovo što danas jesmo. 4-5 dana u tjednu se postilo. U kruhu i godini. I to ne samo moja majka. To vi svi možete reći za vaše majke i za očeve. To je ono što nas obilježava. Naša vjera, naše predanje i povjerenje u Boga i ponovo naglašavam otvorenost života. Ja ne bi imao što nadodati ovome svemu što je sestra rekla. Mislim da je stvarno u samu srž pogodila i ta otvorenost životu. Mislim da je to danas važno. Biskup Roko je spomenuo. Mi smo prije 4 godine imali jedan simpozij o demografskim prilikama u Hrvatskoj, pa je jedan stručnjak lijepo rekao, ne da smo došli do ruba, nego već padamo u taj ambis. Jer smo došli na nekih 3.900.000 ljudi samo. Ali, evo, mi smo imali tamo negdje 60. godina se rađalo po 200 djece u Janjevu. Umiralo je 30 ljudi, na tih otprilike 4.000, a rađalo se 200 djece. Naravno, uvijek smo bili negdje na istom broju jer je puno ljudi iseljavalo iz Janjeva. Ja bih možda rekao nešto i o ovome što si rekao, Filipe, dakle da, ja bih rekao, nismo ništa ni bolji ni gori od drugih ljudi. Tu nekad uvijek treba biti vrlo realan i vrlo ponizan. Ono što mi se čini kao jedna stvar koju sam kroz, ajmo reći, kroz sve ove godine, ovih 30 godina, malo mogao izbližega promatrati, to je možda nekakvo zajedničko djelovanje. Imam dojam, došao sam ovdje s namjerom, znate ono, kad i u Evanđelju kaže, ako imaš nešto reći svom bratu, opomeni ga najprije 1 na 1. I ako doma imaš nekih problema, nek to ostane u kući, nemojmo to širiti dalje. Ali dobro, mislim da večeras možemo i otvoreno neke stvari spomenuti. Dakle, to naše zajedničko djelovanje. Kako se udružiti, kako zajednički postaviti neke ciljeve i kako te ciljeve ostvariti. Uvijek kad smo bili zajedno smo radili čuda. Ja se mogu ukratko u ovih 30 godina samo, ako gledamo kroz ove naše udruge i tako dalje društvo, ako se sjetimo kako je Hrvatsko društvo Janjevo stvarno odradilo veliki posao oko preseljenja naših ljudi u Kistanje 90. godina. Ako se sjetimo da je udruga Janjevo, dakle bilo je ratno vrijeme, jako nezahvalno vrijeme, uspjela privesti kraju monografiju o povijesti Janjeva, zahvaljujući Nikolu Čolaku, kasnije doktoru Ivi Mažuranu. Udruga Janjeva je počela izdavati Janjevački godišnjak zvona. Izašlo je 11 brojeva. I ja volim reći, mi Janjevci smo od te 90 negdje 4. do 2005. više napisali o sebi možda nego kroz cijelu našu povijest. I stvarno su sad ta zvona doista jedan važan izvor za povijest. Već su neki studenti koji su uzeli neke teme o Janjevu u svojim diplomskim radovima citirali ta zvona, citirali tu našu monografiju, citirali onaj zbornik koji je objavljen 96. o povijesti Janjeva, koji je održan 94. na samom početku udruge.
Dakle, uvijek kad nešto zajedno radimo čuda. A opet s druge strane, jako se teško nađemo skupa, dakle ima onaj jedan mentalitet, rekao bih, doskočice, znate, kad imamo neku dobru ideju i onda se nađe netko i kaže, ma daj, znam te čiji si, nemoj mi sad pričat od toga ništa. I nažalost takvi znaju nekad povesti i najbolje ideje ušutkati te neke ljude koji možda imaju dobru ideju, tako da mi se to čini vrlo važnim. Evo, u tom smislu vam želim ispričati nešto što mi je ispričao jedan veliki Janjevac, jako veliki Janjevac, Don Mato Kolić. Ako mi dopustite nekoliko rečenica samo o tom čovjeku, prije 3 godine u Mostaru sam na Hrvatskom iseljeničkom kongresu o njemu držao jedno predavanje. Dakle, naš Don Mato Kolić, možda je netko tu od njegove obitelji, vidim te i Reda, sad sam te uočio. Dakle, Don Mato Kolić vam je s 10 godina otišao u sjemenište. S 10 godina. Onda je došao na bogosloviju u Zagreb, započeo je 2. svjetski rat. Dakle, on je bio na onoj misiji zahvalnici za uspostavu nezavisne države Hrvatske 10. travnja. On je ministrirao u katedrali, kao bogoslov tada u Zagrebu. Otišao je na feriju u Janjevo i kako se nije mogao vratiti zbog svih tih ratnih zbivanja, poslan je na studiju u Rim. I putovao je preko Albanije. To je bila cijela jedna velika avantura i uspio je doći u Rim i u Rimu je bio na Urbanijanu. Zaredio se za svećenika 45. i htio se vratiti natrag u Janjevo, u biskupiju u Skopsku, međutim, tadašnje jugoslavenske vlasti mu nisu dale putovnicu. Da ne bi gubio vrijeme u Rimu, čovjek je završio 2 doktorata do 1953. godine. I kad je vidio da više nema šansi da dobije putovnicu natrag u tadašnju Jugoslaviju, u Janjevo, godinu dana prije toga, opet jedan naš Palić, Sebastijan Palić, Janjevac naš, koji je bio njegov kolega i s njim je zajedno otišao u Rim, on je bio otišao na Novi Zeland. Tražili su tamo nekog hrvatskog svećenika koji će tamo hrvatskim iseljenicima, koji će pastoralno djelovati među hrvatskim iseljenicima. I onda naš Mato Kolić, 53. s 2 doktorata iz teologije i kanonskog prava, odlazi na Novi Zeland. I tamo je bio jedan od, rekao bih, stožernih svećenika na Novom Zelandu. I jedan, dakle, mama i tata ga nikad nisu vidjeli kao svećenika. 58. su roditelji trebali doći u Rim, on je došao s Novog Zelanda u Rim. Dobili su putovnicu, u zadnji trenutak ih nisu pustili iz Jugoslavije. Tata mu je umro 50. godina i oca zapravo nikad nije vidio, odnosno otac ga nikad nije vidio kao svećenika. I konačno, nakon onih protokola ponovno uspostave diplomatskih odnosa između Jugoslavije i Svete Stolice, dobio je putovnicu i mogao se vratiti natrag. I došao je 72. u Hrvatsku. Mama mu je bila oslijepila, tako da ga ni ona nije vidjela kao svećenika. Dobio je samo 30 dana. 29. dana mu je mama preminula. On je morao ostati, naravno, na majčinom sprovodu i ostao je dulje 2-3 dana. Naplatili su mu ta 2-3 dana što je ostao dulje, jer je imao vizu samo na 30 dana. Naplatili su mu ta 2-3 dana, a ostao je zbog smrti svoje majke. Ja sam s njim 1996. radio jedan životni intervju. Nekih 25 stranica imate to u jednom broju Zvona. I onda mi je on ovako rekao: Zvonimire, ja sam došao 1972. u Janjevo. Gotovo da se ništa nije promijenilo. Kako sam ga ostavio tamo 1941. 1972. me dočekalo isto. Tamo blizu moje kuće bio je jedan most preko onog našeg potoka, znate svi, koji je bio u vrlo ruševnom stanju, sam nekako ruiniran, od drveta napravljen, od nekih greda i tako dalje, i skoro se urušavao, ljudi su morali jako paziti da ne propadnu dolje u potok, ne? I kaže, ja sam došao i rekao, ljudi, dajte, pa zar ne možemo zajedno napraviti taj most preko potoka, da možemo ići
ovamo prema Jezercu tamo, jel tako? I kaže i nisam naišao, kaže, na dobar odjek. Nismo se mogli složiti, ja sam mislio da svako da pomalo, da skupimo to. I evo, kaže, 96. sad kad razgovaramo ovdje u Zagrebu, evo, kaže, tu naša ulica isto tako nema asfalta. Ja sam isto rekao, ljudi dajte, idemo skupiti novce, idemo ovdje postaviti asfalt. Ne, to nek napravi grad, nećemo mi to ništa. I to je meni ta slika ostala vrlo snažno urezana i puno mi je toga rekla. I evo, dakle, uvijek samokritika dobro dođe da čovjek može rasti. I ovo sam sve rekao, ne da bi nas sad jako kritizirao, rekao bih, ali da nekad možda pogledamo u ogledalo i vidimo koje su to neke naše mane, neki nedostaci, kako bismo mogli ići naprijed. A mislim da je ovaj trenutak u kojem danas živimo jako presudan trenutak za takve stvari. Kad vidim ja ovu mladost, kad vidim one naše ljude dolje u Kistanju, kad vidim već koliko je ljudi završilo fakultete, kako se jako lijepo razvijaju i tako dalje i tako dalje. Ne da bi mi bili nešto posebno u Hrvatskoj. Mi sad radimo u Hrvatskoj za dobrobit cijele naše domovine Hrvatske. Ali, evo, kroz ovakve stvari, njegujući to naše zajedničko sjećanje prema našem Janjevu, trebamo osnaživati one ljude koji se nalaze dolje. Ja stalno ponavljam, Domagoj zna, mi danas imamo Hrvatsku državu, imamo hrvatsku diplomaciju, imamo hrvatsko veleposlanstvo u Prištini, mi imamo snažne poluge zaštite našeg hrvatskog identiteta. I dok bude zadnjeg Hrvata u Janjevu, treba činiti sve da se tom zadnjem, ako treba kažem, a neće biti zadnjega, vjerujte mi, pomogne i da se očuva ovo o čemu govorim. Ja se ispričam, možda sam bio malo dulji, ali evo, otprilike tako. Evo, što se mene tiče, ali vjerojatno da ćemo se složiti da mi kao Hrvati iz Janjeva, kao Janjevci, svakako da gajimo vrijednosti koje nas obilježavaju, a to su radišnost, poznati smo kao radišni ljudi koji počinju već za rana raditi i ne gube vrijeme, što je vrlo pohvalno. Poznati smo kao i dobri u sportu, također nas ima i u tome. Vrijedni ljudi, ljudi obitelji, vjernost bračnim drugovima vrlo visoka, što je također jedna dobra vrijednost koju gajimo. I kao vjernici svakako otvorenost životu i hvala Bogu na tome. Jer kao obitelj i kada nas ima više svakako puno je ugodnije. Recimo, sjećam se da je jedan prijatelj izgubio posao, zatvorio se doma i 3 dana se bojao za svoju budućnost, ima puno djece, pozvao je svoju braću, njih trojicu, došli su, izvukli su ga iz kreveta, otišli su zajedno i već su problemi prošli. Dakle, to zajedništvo je jako bitno, posebno obitelj. Postoje različite i puno više, dakako, vrijednosti koje gajimo kao zajednica, međutim, evo, ako trebamo biti i samokritični, svakako bi više volio da smo uključeni u tijekove bilo grada Zagreba, u tijekove županija, u Kistanjama, da smo više uključeni u školstvu, da smo više uključeni u općinama, jer kao što je i Zvone završio, svakako ovo je naša domovina i moramo biti potpuno uključeni. Fino je to da smo svi obrtnici, da volimo obrt, da volimo biti privatnici i raditi za sebe. Međutim, dobro je da smo uključeni i druga još jedna stvar koju bi volio naglasiti, hvala Bogu to se poboljšava, ali može biti još bolje, šaljite svoju djecu u škole, ne samo osnovne, nego srednje, fakultete. Mi smo, evo kao što je i sestra Cecilija rekla, inteligentni i uporni, a uporni završavaju fakultete i škole. Bez toga danas
bez diplome možete biti koliko god hoćete inteligentni, diploma vam je potrebna. I mislim da, evo, s tim ću završiti, jako je bitno da smo uključeni u tijekove i svakako, evo, volio bi da nas što više ima u državnim institucijama, u općinama, u lokalnim institucijama, tijela vlasti i svakako puno više na fakultetima. Evo, hvala. Hvala vam na iskrenom osvrtu. Ono što me sljedeće zanima je percepcija Janjevaca, to jest percepcija ostatka Hrvatske prema Janjevcima. Kada ste došli u Hrvatsku, kakav vam se prijem dočekao? Je li bilo kakvih predrasuda od strane ostalih Hrvata? I smatrate li da ta percepcija se značajno promijenila do danas ili je ona zapravo još uvijek ista? Kakva je dojam percepcije ostatka Hrvatske prema Janjevcima? Pa mogu ja ću biti jako kratka. Ja sam bila Janjevka koja je nakon 22 godine došla u Đakovo. Sestra Melanija, moja rođakinja, je bila zadnja i onda sam ja došla. Ja mogu reći da sam stvarno bila jako dobro prihvaćena, ali mislim da je to bilo zahvaljujući sestrama koje su djelovale u Janjevu. Oni su imale jako dobra iskustva, jako su pozitivno govorile o Janjevu, tako da sam ja bila dobro primljena. Nakon mene su došli još i sestra Kristijana Polić, sestra Josipa Palić, Natanaela Palić, tako da smo stvarno bili dobro prihvaćeni, dobro primljeni. Dalje ja nisam baš imala puno velike poveznice s vama, no eto, takav je bio moj redovnički put, me je vodio dalje, 7 godina u Njemačkoj i onda 23 godine u Sremskoj Mitrovici. Ali jednostavno ja sam Janjevo nosila, gdje god sam išla ja sam Janjevo nosila. Kad je župnik došao u Janjevo sa mnom za jednu devetnicu, onda je rekao ovako, sad mi je jasno. Sad mi je jasno da ste u Mitrovicu utkali vaše Janjevo, na što sam ja bila ponosna. Tako da ja mogu reći da ja imam lijepa iskustva, nisu me... I samo bi ovom prilikom još nešto htjela reći, što sam u Njemačkoj doživjela. Kad smo govorili o različitim zborovima, onda smo dotaknuli dječje zborove, naravno bečki dječaci, regensburški dječaci, i onda sam ja rekla Bijeli anđeli, Janjevo. I oni nisu normalno znali, ja sam malo objasnila i onda sam primijetila da me jedna mala kinjeskinja gleda. I uporno je gledala i uporno, ja nisam znala zašto. Ona je sutradan došla, donijela mi iz časopisa istrgnuto i pitala jel su to bijeli anđeli, ja sam rekla da. Njen tata je u vrijeme kad su naši bijeli anđeli bili u Rimu kod pape pjevali, studirao tamo. On je uzeo časopis, poneo ga u kinu i kad je ona dolazila na studij glazbe u Njemačkoj je rekao nosi to sa sobom, ja to više ne smijem držati kod sebe. I ona je bila oduševljena jer je njoj tata rekao pokušaj saznati gdje su bijeli anđeli. Pa evo, moje iskustvo sa, ne znam, gdje god sam išao i što su ljudi mislili o Janjevu ili o Janjevcima, evo, dosta je šaroliko, ali evo, dolazak, evo, završio sam osnovnu školu u Janjevu i dolazak u jednu od najjačih gimnazija u Hrvatskoj, svakako Nadbiskupska klasična gimnazija. Evo, tu je i kolega s kojim sam išao, jučer smo proslavili dan mature. Hrvoje, hvala ti što nas pratiš. Bilo je dosta zanimljivo. Dakle, dolazimo sa šupljim znanjem iz Janjeva, koliko god da mi volimo našu školu u Janjevu, ipak smo imali dosta šupljina u našem znanju. I sad dolazimo u klasičnu nadbiskupsku gimnaziju gdje je latinski i grčki svaki dan, gdje je njemački i engleski skoro svaki dan, gdje je hrvatski književni standardni jezik normalno obvezan i dolazim kao, evo, malo dijete sa 14 godina u tijeku ratnih sukoba
gdje se cijela obitelj sa 7 djece seli u domovinu Hrvatsku, pokušajte razumjeti kako sam se ja osjećao u jednom velikom razredu i sa svim tim, recimo, nedostacima što se tiče znanja koji su kolege već u 1. razredu koji su završile škole u Zagrebu dakako bili u prednosti. Pozitivna stvar je bila što je Nadbiskupska klasična gimnazija primala puno đaka u to vrijeme, dakako ne samo iz Letnice, Janjeva, s Kosova, nego iz Vojvodine, Srbije, dakako iz Bosne i Hercegovine. I mogu reći da je ta škola, kad sad gledam, i učitelji, profesori, zapravo da su nam bili očevi i majke, i usprkos toj jačini gradiva koje smo morali savladati i prvoj godini koja je bila vrlo onako teška, pa kucan došao, šta je ovo, deklinacije, konjugacije, ostale stvari, ali evo, uvijek me je tješilo što su neki od profesora bili svećenici i časne sestre. A ja sam od svećenika naučio dobiti, evo, ministrant, bio njihov ministrant, a od časnih sestara uvijek bi dobio bombončić. I danas. Tako da evo i časnim sestrama zahvaljujemo. Tako da mi je taj prijelaz iz Janjeva u Zagreb bio kudi kamo lakši upravo zbog toga što sam bio u Nadbiskupskoj klasičnoj gimnaziji. Normalno izvalio bih po koji janjevački krivi padež, izvalio bi evo neki termin, janjevački termin, gdje bi se ljudi nasmijali, ne? I onda jedan kolega s koji je jučer također bio s Hrvojem i menom na večeri, onako malo je ne iz zloće, nego baš onako iz šale, kao što su svi tinejdžeri tog doba, nešto je izvalio. A onda sestra Laudes, profesorica iz matematike, vrlo stroga, od kojih smo se svi bojali, uključujući i mene, ona je rekla, kad ti, odgovorila tom učeniku, mom kolegi, kad ti proslaviš svoje mjesto kao što su Janjevci proslavili svoje, onda se javi. To mi je baš bilo onako, osokolio sam se i onda mi je bila draga. To je bio, evo, i zahvaljujući dakako i Franjevcima, taj prijelaz je bio puno lakši, ali vjerujte mi, evo, citirat ću profesoricu Nevenku Nekić, evo, žao, volio bi da je, evo, ovdje s nama. Profesorica Nevenka Nekić, vrsna povjesničarka, evo, kolega Domagoj je sigurno zna, povjesničarka umjetnosti, dakako, bila je uvijek tu s nama, vrlo stroga, ali jednom je rekla, čini mi se čak i u ovoj dvorani, da smo mi koji smo dolazili iz malih sredina sa šupljim znanjem u vrlo kratkom roku, već 2., 3., a da ne govorimo 4. godina, da smo već svladali to znanje, a često puta i prestigli neke od učenika. I to mi je vrlo bilo drago kad je upravo to profesorica istaknula. To je što se tiče Zagreba. Ne mogu reći da sam ikada imao ikakvih problema, osim onako vi iz Dubrave stalno pucate i tako. Ali to je stvarno bilo više kao šala, ali ne kao nešto što bi nam iko zamjerio. Dakako, naši su dolazili i prije nego ove velike selidbe 90. godina, tako da su u ovom području Dubrave puno znali ko smo mi. Međutim, velika je razlika između poznavanja Janjevaca i povijesti Janjeva od onoga što je bilo 90. i onoga što je danas. Mi smo potpuno uključeni u hrvatsko društvo i tako želim da bude i tako bi volio da još jače sudjelujemo u uključenost i budemo uključeni u hrvatsko društvo, a to ovisi o nama samima i ne trebamo se toga bojati. To je vrlo važno i
evo ja sam u Ministarstvu vanjskih poslova skoro 19 godina, subjektivno je govoriti o sebi, ali evo, obnašao sam visoke dužnosti u ministarstvu i u vladi Republike Hrvatske, nikad nisam imao nikakvi problem. Dapače, mislim da su mi povjeravali, evo, nadređeni i određene dužnosti i službe upravo zbog vjere da ću to napraviti na častan, vjeran i profesionalan način, na čemu im ja svakako zahvaljujem. To je što se tiče domovine Hrvatske. Jedino gdje me nisu znali kao Janjevca, ali su uskoro saznali, to je bilo u Kini. Tako da dok sam djelovao u Kini, moram priznati, evo, nije bilo puno Janjevaca, osim evo nekih prijatelja koji bi došli po robu, ne? Jedan, upravo tako. Onda mi je jedan prijatelj baš onako rekao, ne priznajem te, uopće nisi dopeljao niti jedan kontejner. Evo malo šale, ali evo sad sam već nekih 7 godina, ako mogu uključiti i australsko društvo, 7 godina sam generalni konzul u Australiji i doista malo sam se pitao kad sam dobio ovu službu kako će reagirati naši Hrvati na to što sam iz Janjeva, što sam s Kosova i da li oni znaju ko su Janjevci, ne? I to me malo onako mučilo, dapače čak sam malo i promišljao da li ću to u svojim govorima isticati, da li ću manje isticati, da li uopće ne. Ali zanimljivo, s vremenom prvo sam želio upoznati evo našu zajednicu u Australiji, posebno evo u Sidneju, i polako sam onako otopljavao onaj moj grč, jer realno da li je Hrvati u Hrvatskoj znaju što je Janjevo, ali da li Hrvati u južnoj hemisferi 20.000 km od nas, da li uopće znaju da Hrvata ima i na Kosovu, a ne samo u Hrvatskoj, da Hrvata ima u Bosni i Hercegovini, da Hrvata ima u Vojvodini, u Srbiji i u Mađarskoj i tako dalje. To me malo mučilo, međutim, moram priznati da je posao prije mene odradio, što se tiče Australije, fra Smiljan Berišić, koji je djelovao dolje 10 godina u Sidneju i u istim hrvatskim katoličkim centrima koje imamo u Sidneju 3. I onda kad bi me pitali u razgovoru normalno, konzule, vi ste novi, dobrodošli, a Glasnović, čuli smo za Glasnovića, imaju u vojsci general, odlično, a što vam je Smiljan, fra Smiljan? Ja kažem, evo, to mi je prijatelj, čuli smo mi za Janjevo, odlično, bravo, svi smo mi Hercegovci. Ali ovo što si sad zadnje rekao, ako smije samo kratko, vrlo često u početcima kad sam objašnjavao što je Janjevo, znao sam dobiti odgovor, pa mi smo mislili da je to kao Hercegovina. Ja kažem, to je jedna zemljopisna rupa, doslovno okružena s 3 brda, cesta jedna ulazi u to, rekao, kakva kao Hercegovina, vi ste cijela pokrajina, čovječ. Kakva su bila moja iskustva? Vrlo šarolika i vrlo raznolika. Ja sam došao 1986. u Franjevačko sjemenište na Kaptolu broj 9, u samom centru Zagreba. Kao 3. sjemeništarac iz Janjeva. Poslije Antuna Karamatića i Roze Palića. 800 km od kuće. Pisao sam doma da sam sretno stigao i nakon tjedan dana su moji dobili dopis da sam sretno stigao. Samo da dobijete malo relaciju kako to danas, mi nemamo nikakvih problema, pratimo djecu u vlaku, dokle si, do koje stanice si stigao. Dakle, u Zagreb, odmah Nadbiskupovska klasična gimnazija,
profesorica Nevenka Nekić je tamo došla sa mnom te 86. u gimnaziju gore. Dočekao me profesor Grga Pejnović iz Like, jedna ljudina koji nas je puno toga naučio o hrvatskom jeziku. I kolege iz svih krajeva Hrvatske, čak smo imali iz Berlina jednoga kolegu, naši iseljenici iz Berlina. Dakle, doslovno svi krajevi Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I onda mi je, naravno, bilo je predrasuda, ali meni je trebalo malo vremena da shvatim da su predrasude uvijek nastaju zbog određenog neznanja, nepoznavanja nekih stvari, znate. Tako mi je jedan, pa dobro, kaže Zvonimir, pa kako mogu biti na Kosovu Hrvati, mislim. Poslije sam ja malo vidio da se oni ne snalazi u hrvatskom ozemlju, ne znam baš gdje mu je Slavonija, gdje mu je Hercegovina i tako Istra, malo se traži, ali dobro. I jedan isto tako, pa Zvone, stalno vučeš na tu neku istočnjačku varijantu u govoru. Pa ja kažem da sam rođen vjerojatno u Francuskoj, vjerojatno bi vukao na francusku varijantu ili nešto tako. I to je u meni, u početku moram priznati, stvorilo neki prkus. I bilo je, sjećam se, kraj prvog polugodišta i mi otišli po te svjedodžbe. Knjižice su one bile, znate, one đačke knjižice. Sad njega pitam, koliko ti imaš iz hrvatskoga? Kaže Zvone, 3. Rekao, pogledaj koliko ja imam. Ja sam uspio doći do 5. A to je stvarno u meni bio inat i sad ću ti ja pokazati. Da ja znam i mogu. I kad govorimo o našoj školi u Janju, ja to isto moram reći. Naravno, bile su velike praznine. Mi smo dolje učili ruski jezik, na primjer, odmah smo se ovdje ušaltali na engleski, njemački smo dobili u 3. razredu, a imali smo grčki i latinski. Ali ja se sjećam iz zemljopisa, vi neki tu ste, bila vam i predavala profesorica Irena u Janju u zemljopis. Ja sam taj jako zemljopis volio i mogu vam reći da u nekim stvarima sam bio ispred drugih, stvarno gledajući, jer kažem, nisu to bila djeca koja su se školovala u Zagrebu, da se razumijemo, to su bila djeca, mi smo bili iz vrlo malih mjesta, kažem, s različitih strana. Tako da je bilo tog nerazumijevanja i kažem, mene su te neke stvari u početku malo ljutile, u smislu, pa dobro ljudi, pa kako to da ne znate da postojimo mi Hrvati na Kosovu, pa nismo mi od jučer, mi smo 700 godina dolje. Ali poslije sam shvatio, pa ok, znate, ljudi su nekad tromi u saznavanju nekih novih stvari i tako dalje, pa ljudima malo treba pomoći. Eto, mi smo bili nas trojica sjemeništaraca, Ivica je poslije došao malo kasnije, 4-5 godina poslije mene, i tako, ali kažem, nakon nekoliko godina moram vam reći da sam oko toga bio jako smiren. U smislu, pa nisam vam ja kriv što vi ne znate. Razumijete, nisam vam ja kriv što vi ne znate. I ono što želim svakako istaknuti, i to mi je često u zadnje vrijeme na pameti. Mi hrvatstvo moramo živjeti u svoj njegovoj širini i u svoj njegovoj punini. Trebamo poznavati svaki kraj Republike Hrvatske. Ne samo Republike Hrvatske, i Bosne i Hercegovine. I svugdje drugdje gdje Hrvati žive. I mislim da tu i kao narod tu moramo napraviti neke, rekao bih, iskorake. Jer, htjeli mi to priznati ili ne, postoji taj nekakav, rekao bih, provincijski mentalitet da smo zatvoreni u neke svoje zemljopisne širine i znamo najviše razmišljati u tim nekakvim okvirima. Ali danas kad imamo svoju državu, dakle mi moramo razmišljati u svoj širini, disati tu Hrvatsku punim plućima, razumijete? I ne samo Hrvatsku. Sva ona mjesta gdje naši ljudi žive. Moramo biti zainteresirani za to. Moramo, rekao bih, proučavati. Moramo to voljeti. I to je ono što je, čini mi se, jako važno. Neću sad ulaziti u neke svoje osobne stvari, odakle sve imam kumove, odakle sve i tako dalje. Supruga mi je, vi mnogi znate, iz Vukovara, nema nikakve veze s Janjevom i tako dalje, ali nebitno.
Ima veze s Janjevom, jer baš sa Berišićima su kumovi, jer su Berišići živjeli u Vukovaru. Ali kažem, dakle, živjeti to hrvatstvo u svoj njegovoj punini. To je jako, jako važna stvar. Mi se ne smijemo zatvarati. Ja prema našim ljudima imam jako puno obzira. Jer znam s koliko su se oni problema morali suočavati kad su došli ovdje. Ne moram ja ići dalje. Uzet ću ja primjer moje obitelji. Evo, moja mama 93. u Golfu dvici sa 6 djece. Golf dvica, vozač, ona i još 6 djece. Od Janjeva do Zagreba. Samo jedna priča. Podstanari u Zagrebu u 2 male sobice. Ko će vas primiti iz 9 djece? Dakle, borite se za golu egzistenciju. Znate, kad meni nekad kažu isto sad, pa povjesničari neki, pa dobro Zvonimire, a daj malo, gdje su tu da malo nađemo dokumente i tako dalje. Ja kažem, prijatelju, mi smo se morali boriti za goli život. Kakvi dokumenti? Dođu ti vojske, spale ti sve. Moraš započimati iz početka. Moraš se boriti za golu egzistenciju. Nemaš ti vremena razmišljati kao nekakve kolonijalne sile koje imaju arhive, pa odu nekakav Britanac, ode na Jamajku, pa nađe svog pretka od prije 500 godina. Mi smo živjeli u jednom sasvim drugom svijetu, u jednom puno okrutnijem svijetu. Dobro da smo ovakvi. I dobro da smo ovdje. Jako smo dobro ispali. Ali doista, zato kažem, ja sam jako veliki kritičar naše zajednice, ali i najveći branitelj. Najveći. Evo, uzimam si za pravo to reći. Jer, kažem, kad su ljudi dolazili, s čime su se sve trebali suočiti, djeca su morala početi raditi, krenuli su od nekakve, najprije jednu sobicu sklepaju, pa tek drugu, pa tek treću, pa to prokišnjava, pa drž, pa ne daj. Razumijete, dakle, tu, ja kažem, moramo biti samo kritični, ali ima i puno opravdanja zašto se neke stvari događaju. Ovo sam zapravo htio reći, pobjegla mi je bila misao. Naravno da su se neki zatvorili u sigurnost, u nekakvoj Dubravi, u nekakvoj Granešini, u nekakvoj ovdje. Najsigurnije se osjeća među svojim ljudima. Jer čim izađem izvan toga kruga, čim zinem, da tako kažem, ovaj me pita, čekaj, odakle si ti, čim progovoriš, odmah mi nešto čudno zazvuči. Razumijete? I mnogi su, završavali, rekao bih, u nekakvim getojima. Razumijete? Ali mislim da je to prošlo svršeno vrijeme. Ja želim vjerovati u to. Imam puno razloga misliti da je to prošlo svršeno vrijeme. Pa evo, na primjer, prije nekih 10-ak dana smo Filip i ja bili na jednoj konferenciji. Meni je bilo srce puno. Tad sam ga prvi put vidio. Doslovno sam ga tad prvi put vidio. Par puta smo se mi čuli telefonom. A to je moj Janjevac. Krasan, pametni momak. Mi dolje negdje, razumijete, dakle, među masom različitih ljudi i tako dalje. Dakle, to vam hoću reći. Mislim da je to prošlo vrijeme, treba dići glavu gore, treba ići naprijed i to je to. Bome, dobro ste nas inspirirali. I hvala na kritičkom osvrtu. Kritički osvrt isto znak da nam je stalo. Bez toga ne možeš rasti. Što je rekla, mislim da je Sveta Edith Stein, kaže, istina bez ljubavi ne valja, ljubav bez istine ne valja. Tako da, koliko se volimo, moramo istinu govoriti. Super. Za kraj, zadnje pitanje, molit ću vas 2 minute samo sažeto, vaš pogled na budućnost Janjeva i Janjevačke zajednice. Stavljamo se u 50 godina u budućnost, ne postoji više ni jedan živući svjedok koji se rodi u Janjevu, niko ko može pričati kako je to bilo u Janjevu. Što tada? Kako dalje? Koja je strategija za Janjevačku zajednicu, za očuvati to zajedničko sjećanje i kulturu, ali što nam je praktično činiti sad kad smo u svojoj domovini? Čeka nas veliki posao. Ali ozbiljno nas čeka veliki posao. Vi ste svi čuli za Varšavski geto. Dakle,
Njemci, nacisti su Židove sve iz Varšave stjerali u jedan mali dio grada i tamo su bili stvarno krajnje neljudski uvjeti, ljudi su počeli umirati od različitih bolesti, od gladi, od svega i svačega. I spremao se ustanak tih ljudi, dakle, iz tog varšavskog geta. Onda je jedan njihov povjesničar rekao, ljudi, ovo što se nama sad događa, kako će to buduća pokoljenja znati? Mi prolazimo jednu veliku muku, što nam je činiti? Pišite svaki papir koji imate ovdje u varšavskom getu, pišite. Što su oni radili? Pisali su. Olovka, papir, piše. Ja sam Zvonimir Rancić, taj, cup, živio sam tu i tu, evo, proživjeli smo to i to, mamu su mi ubili ovi, tatu su mi ubili oni, nismo jeli 3 dana. I što su radili? Sve nekakve limenke koje su imali, konzerve, u te limenke su stavljali te papire i zakapali. Ovi su im rekli, da kaže, ako Njemci dođu i poravnaju varšavski geto, što su i učinili, vi zakopajte te svoje papire u tim konzervama, da to ostane za buduća pokoljenja kao svjedočanstvo što smo mi, kakve smo mi sve muke i patnje ovdje proveli. Naravno, Njemci su ih svladali, nije uspio taj ustanak u varšavskom getu, potaracali su cijeli varšavski geto, međutim, došla je 45. Išlo se kopat. I vi danas imate rekonstrukciju života u varšavskom getu na osnovu tih papira. To vam ja sad želim reći, jako si dobro rekao, 2050. kad možda nikoga od nas ovdje više ne bude, kad biologija učini svoje, pišite. Meni je jako žao, nama je strašno puno svjedoka umrlo. Ljudi koji su nam, kad možda, evo, nismo imali možda do kraja tu svijest, koliki naši djedovi i bake. Mi imamo toliko rupa u rekonstruiranju te naše povijesti samo u 20. stoljeću. Evo, ja sam, radimo na ovoj monografiji, odnosno knjizi o bijelim anđelima. Došli smo skoro do pred kraja, ali taj pred kraj traje već 7 godina. Meni stalno pale neki papiri. Ja bih htio još nešto. Razumijete? Da kad jednom se piše knjiga, mislim, jednom kad je napišemo, da bude sve unutra. Jako puno duljim, puno mi je srce, pa bih htio puno toga reći. Ali, dakle, ono što svima želim reći, pišite ljudi, pišite svoje obiteljska stabla, pišite svoje dogodovštine. Kako ste došli u Hrvatsku? Mi ćemo morati rekonstruirati, evo, moja mama, ja moram s njom napraviti intervju, odnosno moje dijete, reći ću mu da ispriča tu priču kako je to bilo doći 93. u Golfu Dvici 800 km, putovati sa 6 djece u autu, kako je bilo mom ocu kad su ga na granici pretukli između Srbije i Mađarske i tako dalje i tako dalje. Mi to moramo pričati te priče. Niko drugi ih neće ispričati. I u nikog drugog ne možemo uperiti prst i reći vi ste to propustili. Ja sam neki dan bio u Institutu za povijest, Hrvatskom institutu za povijest i tamo govorim jednom povjesničaru i sigurno ćemo nešto raditi. Jedna moja kolegica bivša iz Biskupske konferencije sad je u Institutu za migracije. Ona je već započela jedan projekt od 3 godine gdje će razgovarati s Janjevcima i da ispričaju svoju priču. Evo, to će isto biti za jedno 3 godine, nadam se da ćemo se naći ovako na jednom mjestu i moći predstaviti tu neku knjigu sa svim tim iskustvima i tako dalje. Dakle, ja vas molim, pišite i čuvajte svaki papirić, ali svaki papirić. Mi smo sad imali oko ovoga našega Fra Stjepana Gečevića. Našli smo jednu njegovu razglednicu gdje on piše iz kadra svojoj sestričnoj u Janjevu. Na lijepom, čistom hrvatskom jeziku.
I meni je taj papirić bio važan. I ja sam taj papirić poslao, evo, i Ivanu Zebi u Državnom uredu za Hrvate izvan domovine i tako dalje. Ali to su ti papirići koji puno znači. Nemojte ništa bacati. Ako želite baciti neke papire iz svoje obiteljske ostavštine, jedino ako nešto nije baš tajna, nešto ne znam što, sačuvajte to, dajte nekome. Veliku nam je stvar u tome učinio, još ovo ću samo reći, ima još puno toga, bit će još tribina. Naš Don Josip Dučkić, koji je u to ratno vrijeme bio župnik u Janjevu. On je zapisivao događaje, dio toga smo mi objavili u onom našem zborniku Kistanje Novo Janjevo, 1997-2017. Tamo smo objavili 66 dokumenata iz njegove ostavštine. A što je on radio? On je sve lijepo zapisivao i bojeći se da će mu danas sutra pokucati tajna služba SDS ili kako se već zovu, nije bitno, on je to stavljao u fascikli koji su se zvali liturgijsko-katehetski odbor. Liturgijsko-katehetski odbor. Mislio je, ako dođu pretresati, neće valjda liturgijsko-katehetske stvari pretresati, nego će tražiti nešto drugo. I on im je sačuvao mnoštvo dokumenata. Kaže, mi smo tih 66 najvažnijih sa statistikama po godištima, koliko je Janjevaca 92., 93., 94. odlazilo iz Janjeva, kako se taj broj smanjivao, kakve su bile prijetnje i tako dalje i tako dalje. I može se na jedan lijepi način rekonstruirati onda našu povijest. Pišite. Pišite, čitajte i govorite svojoj djeci. Neko večer na pjevanju, pošto ja stvarno ne poznam, pogotovo djecu, pitam ja, čija si? A ona u mene gleda, ne znam li objasniti. Kaže druga, hoćeš da ti ja objasnim? Ona ti je koljetu cigecavke, tu i tamo nastavno pričati. Znači, pričajte, govorite svojoj djeci. Oni će pamtiti i jako dobro pamte. Oni su nastavak našeg Janjeva. Dajte im materijala. Evo, ja vidim nas, odnosno Janjevce, potpuno integrirane u hrvatsko društvo, ovdje u gradu Zagrebu, svakako u Kistanjama ili bilo gdje, jer mi smo dio hrvatskog naroda. Mi ne smijemo govoriti o asimilaciji, jer mi se ne trebamo asimilirati, mi smo Hrvati. Asimilacija je za nekog ko nije Hrvat. Nego mi samo bi volio da 2050. ili već koje budemo što više integrirani u tijekove hrvatskog društva. To bi evo ovako, tu bi više volio da jesmo, a svakako vjerujem kako naše Janjevo će i dalje živjeti i kad nas ne bude, da će doći naši potomci i da će nastaviti ovu našu lijepu priču Hrvata s Kosova podrijetlom iz grada Dubrovnika, grada koji je slavnu svoju povijest zapisao, proširio cijelim svijetom, a mi smo dio toga. Uvijek sam ponosan na naše zajedničko podrijetlo i u Australiji o tome govorim. Govorim o gradu Dubrovniku i u nekoj možda malo i romantičnoj verziji kako su određeni broj Hrvata iz Dubrovnika i okolice doselili u Janjevo i ja njima kažem u Australiji, kao što sam ja hrvatski konzul ovdje s vama i brinem o vama, također je dubrovački konzul bio u Janjevu i brinuo o Dubrovčanima koji su živjeli u Janjevu. Vjerujem da je naša povijest, odnosno siguran sam i svi znamo da je naša povijest slavna, često puta teška, ali sam također siguran da evo čeka nas budućnost onako dobra koliko ćemo sami biti uključeni upravo u te procese. Zato složio bi se i sa sestrom Cecilijom i sa Zvonom, a to je da moramo pisati, zapisivati, slati djecu na fakultete i škole i daj Bože da imamo što više
povjesničara, evo kao što je naš dragi prijatelj i zaslanik ministra Domagoj Knežević, da zapišemo ono što kao memoriju svako od nas nosi. Svi smo svjesni što su nam naši roditelji govorili, naši djedovi i bake, ali ipak puno se toga zaboravi. Toliko puta mi fale moji djedovi koji su mi govorili o nekim povijestima ili događajima iz povijesti Janjeva ili onog što je on doživio, a ja kao dijete onda ja bi malo otišao van i igrao ispred crkve sa kapucinima malo nogometa, ne? Što hoću reći, evo, vjerujem da je budućnost pozitivna, ima nas, hvala Bogu, uzdajmo se u Boga, uzdajmo se u svoje obitelji, u našu Hrvatsku domovinu u kojoj živimo kao i svi ostali, ovdje dijeleći evo sve, svaku povijest i svaku budućnost. Hvala vam od srca i živi i veseli bili. Ja bih htjela samo još jednu rečenicu reći, a to je dugo nisam bila s vama, skoro vas više i ne poznajem, vi mene znate po mojim sestrama, braći i tako, ali nešto bih vam htjela reći. Ostanite vjerni Bogu. Jako me raduje i jako se veselim. Dječica ispred crkve, sretnemo se. Svi znaju moliti. I to znaju sve one naše molitve iz Janjeva. A pjevači su me jako obradovali na pjevanju kad su na svršetku pjevanja molili jednu molitvu koju sam si ja zapisala, a koju smo mi kao djeca molili. Mislim da je to što će nas sačuvati. I to je to po čemu ćemo ostati Janjevci. Sad me sestra nadahnula, Filipe, nemoj mi zamjeriti. 2002. smo počeli slaviti u prosincu na Svetog Nikolu, 6. prosinca, 700. obljetnicu prvog spomena Janjeva. Bila je velika misa, naš zbor je pjevao Mozartovu krunidbenu misu, jednu od najuzvišenijih dijela svjetske glazbene umjetnosti. I tada je zagrebački nadbiskup, tada još ne kardinal Josip Bozanić, imao propovjed. I tada je rekao, kod vas Janjevaca prepoznajem 3 ljubavi. Ljubav prema Bogu, ljubav prema obitelji i ljubav prema domovini. Ostanimo vjerni tima 3 ljubavima. To je to. Evo, hvala od srca našim panelistima, dobili smo jasnu strategiju, pišimo, čitajmo, pričajmo, pjevajmo, uključimo se više u javni život u Hrvatskoj, sjećamo se svog identiteta iz Dubrovnika i ne zaboravimo na 3 ljubavi, znači Bog, obitelj i domovina. Hvala vam. Također bih se htio zahvaliti udruzi Janjevo Zagreb i njenim volonterima koji su omogućili ovaj susret. Još jednom Gvardijanu fra Slavenu Brekalu i braći Franjevcima koji su omogućili ovaj prostor, našim biskupima koji su nas podržali i evo, draga publiko, bliži nam se kraj. Za kraj ćemo imati pjesmu našeg prekrasnog zbora, nakon toga slijedi domjenak u predvorju, neformalno druženje, uvezujemo se Janjevci i vidimo se opet na jesen. Hvala vam. Može. Ustavljeno. Slobodno.
Vi nam je mladi kolega Hladnović. Pomenti mi. Samo. Idemo svi skupa otpjevati himnu Janjeva.